Dobar dan, poštovane gledatelji, i dobrodošli u još jednu emisiju Sveučilišni Zagreb. U današnjoj emisiji razgovarat ćemo o inovacijama i suradnji s gospodarstvom Tekstilno-tehnološkog fakulteta. Gošća emisije je dekanica fakulteta, gospođa profesor Anica Hursa-Šajatović. Profesorice, dobrodošli u emisiju. Dobar dan, zahvaljujem na pozivu. Na fakultetu radite i kao profesorica odjevne tehnologije, ako se ne varam. Tako je. Zaposlena sam već podosta godina na Tekstilno-tehnološkom fakultetu u Zavodu za odjevnu tehnologiju i predajem grupaciju kolegija iz područja odjevne tehnologije, studija rada i obućarske tehnologije. Fakultet je ove godine obilježio jednu okruglu obljetnicu, ako se ne varam, svog postojanja. Tako je. Ove godine slavimo 30 godina što smo sastavnica Sveučilišta u Zagrebu, ali ujedno slavimo i 60. obljetnicu izvođenja tekstilnog studija na Sveučilištu u Zagrebu. Ono što krasi sigurno ovaj fakultet kroz tu povijest je i suradnja sa gospodarstvom. Uz naravno ono što radite svi kao i ostali i nastavu održavate, bavite se znanstvenim istraživačkim radom, ali i suradnju s gospodarstvom održavate. Tako je. Naš fakultet već dugi niz godina surađuje sa gospodarskim sektorom u području tekstila, odjeće, kože i obuće. Imamo razvijenu izvrsnu suradnju sa našim gospodarskim sektorom i poduzećima koji još uvijek na svu sreću rade u tom sektoru i nastojimo spojiti naša znanja iz područja znanstvenih istraživanja, stručnih istraživanja koje provodimo i na neki način pomažemo zapravo razvoju gospodarstva. Tekstilna industrija je došla malo u probleme. Da li se u zadnje vrijeme možda ponovo upravlja i razvija? Nažalost, prema podacima koje imamo, ova kriza sa pandemijom i sa virusom COVID-19 nažalost je još uvijek, nažalost je pogoršala situaciju. No, međutim, neke tvrtke koje su na svu sreću su se preorijentirale su svoju proizvodnju i proizvode zaštitne maske i zaštitnu odjeću koja je potrebna u ovoj situaciji. Šta je sa obućom? Obuća također, tvornice koje proizvode obuću također rade. Također u otežanim uvjetima upravo zbog pandemije. Pretežito imamo proizvodnju zaštitne obuće, obuće za mlade i tako dalje. Evo, nadamo se da u budućnosti će oni koristiti rezultate vašeg znanstveno-istraživačkog rada, zato danas i razgovaramo na tu temu. Pa evo, za početak smo razgovarali sa vašom prodekanicom za znanstveno-istraživački rad, pa evo pogledamo što će ona reći o tome kako se znanošću bavite i inovacijama koje radite na vašem fakultetu. Pogledajmo zajedno. Sveučilište u Zagrebu, Tekstilno-tehnološki fakultet, posjeduje značajan istraživački potencijal koji potvrđuju dosadašnji podaci kao i brojni nacionalni i međunarodni istraživački projekti u različitim programima. Znanstvenici i suradnici TTF-a svoje znanstvene istraživanja usklađuju sa strateškim ciljevima koji su jasno postavljeni u našoj strategiji znanstveno-istraživačkoj. Inovativnost djelatnika TTF-a se ogleda u broju patenata, po čemu je TTF vodeća sastavnica unutar Sveučilišta u Zagrebu. Znanstvena istraživanja se usmjeravaju sukladno potrebama društvenog i gospodarskog razvoja, a nastavni proces je usklađen s tržištem rada i potrebama društva. Trenutno je aktivno 30 projekata na našoj instituciji koji su dobiveni u okviru Hrvatske zaklade za znanost. Tu su istraživački projekti. Istraživački rad se osim u tehničkom području provodi u prirodoslovnom, društvenom, humanističkom i umjetničkom području. Eksperti TTF-a uključeni su u rad Europske tehnološke platforme i izradi istraživačke strategije. Naša ustanova prepoznatljiva po inovacijama kao jedna od vodećih sastavnica Sveučilišta u Zagrebu. Posjedujemo inovacijske timove koji svojim radom i razvojem razvijaju brojne patente i inovacije za koje su primili brojne nagrade na nacionalnoj i međunarodnoj razini. Provedba znanstvenih, umjetničkih i stručnih projekata u suradnji s gospodarstvom glavni je pokretač razvoja hrvatskog gospodarstva u navedenom području djelovanja. Dekanica, evo, vaša kolegica i prodekanica rekla da ste tu dosta dobri kad su pitanje inovacije, patenti na vašem fakultetu. Dugo godina vaši istraživači bave time.
Tako je, već dugi niz godina profesor Rogale i njegova istraživačka skupina se bavi inovacijama i patentima. Negdje je čak od kraja 20. stoljeća, znači krajem 90. godina, profesor Rogale je prijavio prve patente i inovacije. Njegova istraživačka skupina unatrag desetak godina aktivno sudjeluje na domaćim i međunarodnim izložbama inovacija, gdje zapravo polučuju izvrsne rezultate i sa svakog natjecanja se obavezno vrate sa 2-3 nagrade, medalje i to onog najljepšeg zlatnog sjaja. Ako se ne varam, profesor Rogale je došao na fakultet iz gospodarstva gdje je bio dosta zapravo učinkovit i radio već neke razvoj nekih tehnologija u tim poduzeću, čini mi se Megadeve. Mega, tako je, da. Tako je. Ono što je dobro da uključuje u svoje istraživanja i potiče i mlade na kreativni inovativni rad na fakultetu. Tako je, profesor Rogale kroz i svoje znanstvene projekte i kroz rad na inovacijama uključuje studente i diplomskih i poslijediplomskog doktorskog studija, koji također polučuju rezultate, znači, na izložbama. Na tim istraživanja neki doktoriraju? Tako je. Profesor sad ima, čini mi se, 2 ili 3 doktoranda koji upravo rade istraživanja i rezultat tih istraživanja će biti inovacija, odnosno neki od patenata, sigurno. Ono što sam ja, ako se ne vjerujem, dobro primijetio prije nekoliko godina, zapravo da je on među prvima počeo se baviti takozvanom pametnom odjećom. Tako je. Pametnom odjećom i dalje radi nastavak na istraživanjima vezano uz inteligentnu odjeću. Počeo je sa razvojem zaštitnih jakni za vojsku. U tijeku su neka istraživanja i na tom području. Ima i čitav niz projekata. Iz tih projekata zapravo financira svoja istraživanja. To su projekti vezani za našu domaću zakladu za znanost, ako se ne varam. Tako je, to je projekt vezan upravo uz razvoj inteligentne odjeće koji je financiran od Hrvatske zaklade za znanost, u kojem su također uključeni i mladi istraživači uz znanstveno-istraživački projekt koji je financiran od Hrvatske zaklade za znanost. Također je profesor i mentor jednom mladom našem poslijedoktorandu, također u okviru istraživačkog projekta za doktorande. Evo pa posjetili smo ga u njegovom laboratoriju i pogledamo što radi profesor Rogale. Inteligentna odjeća je potpuno nova vrsta odjevnih predmeta koja se pojavila početkom 21. stoljeća, a zasad je najsloženija vrsta i predstavlja najviši dosadašnji stadij razvoja odjeće. Odjeće koja podešava svoja toplinska svojstva o uvjetima okoline i o uvjetima fizičke aktivnosti samoga nositelja. Svoju atraktivnost pokazala je ponajprije pri očuvanju zdravlja ljudi i za vojne primjene, pa je vrlo brzo stekla široki krug zahtjevnih korisnika, što je pospješilo njen daljnji razvoj koji još traje. Ugradili komore koje mijenjaju svoju dubljinu, a time i toplinsku zaštitu. Tako da imamo unutra ugrađen mikrokompresor, mikropneumatski sustav koji upravlja debljinom tih komora upuhujući zrak ovoga u komore i mjereći temperaturu vanjsku i temperaturu unutar odjevnog predmeta. Na taj način se postiže toplinska ravnoteža i ugoda nošenja takvog odjevnog predmeta. Za sva poboljšanja zaslužan je i termalni maneken na kojem se isprobavaju različite varijante. Ovaj robot proizvod je Hrvatske pameti i to je jedini maneken na svijetu koji se pokreće izunutra. Pomaka na bolje neće biti dok se ne pokrene industrija i ne zaštiti intelektualno vlasništvo, smatra profesor Dubravko Rogale. Uz inteligentnu odjeću još jedno 20-ak novih mjernih uređaja sustava, a krajnji cilj je razviti inteligentnu odjeću i napraviti laboratorij za određivanje toplinskih svojstava odjeće. Zadovoljstvo i čast nam je reći da su jedina dva svjetska patenta inteligentne odjeće došla upravo iz Hrvatske. Zasigurno se veselimo i svim novim izumima ovog talentiranog i nagrađivanog fakulteta. Dekanice, ovo što radi profesor Rogale sigurno bi mogli imati dobru primjenu u industriji odjeće, posebno recimo možda kod onih gdje treba posebna nekakva oprema, možda u našem ministarstvu obrane, na primjer.
Tako je. Profesor Rogale i planira razvijati odjeću, znači u smjeru, znači za ministarstvo, za potrebe vojske, odnosno Ministarstva obrane. Ovdje moram naglasiti da smo mi imali potpisan okvirni sporazum sa Ministarstvom obrane Republike Hrvatske i u okviru tog potpisanog sporazuma u razdoblju od 6-7 godina, tamo negdje od 2010. pa do 2016. godine, profesor emeritus doktor znanosti Zvonko Drakčević, koji je vodio te projekte ispred našeg fakulteta, razvijali smo odjeću i obuću za potrebe oružanih snaga Republike Hrvatske. Tu se je zapravo radilo o razvoju odjeće i obuće od ideje, odnosno od izrade prototipa, testiranja tih prototipa u realnom okruženju, pa sve do samog procesa proizvodnje. I u tim projektima, osim Tehnološkog fakulteta, sudjelovali su i gospodarski subjekti, tvornice koje su zapravo izrađivale od vojničkih čizmi, cipela, čizme za letače smo radili, časničke jakne u suradnji recimo sa tvrtkom Vartex, čizme smo radili sa tvrtkom Inkop, jelen, obuća se radila sa tvrtkom Borovo i tako dalje. Čini mi se da takva odjeća naravno ne bi trebala služiti samo našoj vojsci, možda možemo prodati i vanjskim vojskama ako je inteligentna, da tako kažem. Tako je. Recimo baš u okviru ove suradnje gdje se izrađivala obuća za za vojsku, odnosno za oružane snage Republike Hrvatske, tvrtka Inkop je svojevremeno imala i sklopljene ugovore i recimo sa Crnom Gorom, za koju su isto tako izrađivali za potrebe vojske, poštara i tako dalje, znači radnu obuću. Evo, ali imate još nekih uspješnih projekata koji mogu dati slične rezultate. Vodi vaša bivša dekanica, profesorica Bišov, čini mi se. Profesorica Bišov je u principu sada prije nekoliko dana završio infrastrukturni projekt obnove znanstveno-istraživačkog centra na lokaciji Savska 16/9. To je bio zapravo do sada najviše financiran projekt koji je bio financiran sa najvećim iznosom do sada, gdje je zapravo uloženo negdje oko 10 miliona i 500 tisuća nepovratnih sredstava, gdje je zapravo obnovljena kompletno cijela zgrada u Savskoj i nabavljeno je 14 novih uređaja znanstveno-istraživačke zapravo opreme na kojima će se raditi vrhunska znanstvena istraživanja na području naprednih materijala, naprednih tehnologija i naravno koristit će se i za istraživanja za područje za potrebe gospodarskog sektora, našeg gospodarstva i tvrtke koje rade ovdje u Hrvatskoj. Evo, posjetili smo profesoricu u njenom centru, pa pogledajmo zajedno. Tekstilno-tehnološki fakultet je visoko učilište koje obrazuje kompetentne stručnjake i provodi visoko kvalitetna znanstvena, umjetnička i stručna istraživanja. Profesorica Sandra Bišov prati rad projektnog tima neophodan za ostvarenje općih i specifičnih ciljeva te dodatno aktivno učestvuje i u znanstvenom radu TTF-ove istraživačke skupine. Naš znanstveno-istraživački centar za tekstil, koji djeluje u sklopu Tekstilno-tehnološkog fakulteta, ima za cilj promociju znanstvenog istraživanja, ali i dijelom i umjetničkog istraživanja. Dakle, mi tu kroz, najčešće putem projekata, pokušavamo poticati i naše mlade znanstvenike i doktorande, ali s druge strane i gospodarstvenike da nam se obrate za ili nekakvu konkretnu problematiku, rješavanje konkretne problematike kojim se javlja u samoj proizvodnji, pa pokušavamo savjetodavnim aktom ili putem ekspertize, elaborata za stvarne realne slučajeve kad treba u našu ekspertizu pomoći im, ili im nastojimo putem projekata znanstvenih usmjeriti ih da te probleme, ako su dugoročni, pokušamo riješiti u okviru nekog projekta i za to dobiti još dodatno financiranje. Tekstilno-tehnološki fakultet je međunarodno priznata obrazovna i znanstvena institucija te je ravnopravan sudionik europskog istraživačkog prostora. Jedan od strateških ciljeva sveučilišta je u Zagrebu odgovoriti velikim društvenim izazovima našeg vremena koje pred nas se postavlja.
Ono što me veseli da je ovaj znanstveni centar dva puta dobio veliko financiranje iz europskih sredstava. Prvi puta je to bilo 2008. kada smo uredili u potpunosti jedan laboratorij, a sad smo u međuvremenu se još modernizirali kroz projekt koji se zove modernizacija infrastrukture, gdje smo nabavili jako puno instrumenata i upravo ovaj laboratorij nije u postupku akreditacije, baš s ciljem da što kvalitetniju uslugu gospodarstvenicima pružimo i da ta zapravo ispitivanja ima relevantnost u smislu provjere kvalitete, ponovljivosti i da njima mogu služiti kao referentni uzroci i referentne ekspertize. Djelatnici Zavoda znanstvenu i stručnu ekspertizu stavljaju na raspolaganje akademskim, gospodarskim i javnim subjektima za izradu elaborata, projekata, vještačenja i analiza. U okviru djelatnosti se povezuje iskustvo starih i entuzijazam mlađih istraživača. Po svemu sudeći, njihov rad je itekako primjenjiv u gospodarstvu jer osim što djeluju u primarnom, oni rade i za potrebe drugih sektora. Profesorice, kao što smo već čuli, rezultate vašeg rada mogu koristiti tekstilna industrija, recimo, iz našeg gospodarstva. Čini mi se da sam baš bio prisutan pri potpisivanju ugovora sa Varteksom, gdje ste htjeli pomoći malo u razvoju naše domaće industrije i zapravo uspostaviti jednu suradnju dobru gdje bi u Varteksu išli na praksu i vaši studenti, ako se ne varam. Tako je, u protekle dvije godine potpisan je sporazum sa tvrtkom Vartex vezano uz znanstveno-nastavna i istraživački rad, znači koji je povezan sa odjevnom tehnologijom. A isto tako naši studenti, s obzirom da imamo studijsku jedinicu u Varaždinu gdje se izvodi stručni studij, naši studenti redovito svake godine odlaze i na stručnu praksu upravo u tvrtku Vartex. Pretpostavljam da oni najbolji mogu možda i ostati kasnije kad diplomiraju. Tako je. Kao rezultat suradnje sa tvrtkom Vartex. Tvrtka Vartex je nekoliko naših studenata stručnog studija stipendirala i omogućila im je da upišu razlikovni studij kod nas na fakultetu i da zapravo kroz taj razlikovni studij steknu kompetencije upisa diplomskog studija s obzirom na razinu stručnog studija. On se ne može poistovjetiti sa preddiplomskim sveučilišnim studijem i ti studenti danas su vrijedni i redoviti studenti prve godine diplomskog studija kod nas na fakultetu. Ali osim ovog tehnološkog dijela, vi imate ovaj umjetnički dio, zapošljavaju oni i vaše studente dizajna. Tako je. Naši studenti dizajna rade u njihovom razvojnom odjelu gdje oni zapravo rade dizajn s obzirom da Vartex ima svoj razvojni dio dizajna. Oni zapošljavaju studente dizajna, odnosno modnog dizajna. Da, vi ste jedan od fakulteta koji zapravo pokriva i umjetničko i tehničko područje. Tako je. Mi smo rijetka, jedna od rijetkih sastavnica koja zapravo objedinjuje i umjetničko i tehnološko područje. S time da moram naglasiti da kod nas na fakultetu rade i nastavnici čiji su izbori i u prirodnom području, društvenom području, humanističkom, tako da smo zapravo na neki način mogli bi reći interdisciplinarni i svi se međusobno jako dobro nadopunjavamo i zapravo gradimo i nastavni, znanstveno-istraživački, umjetnički i stručni rad. Interes studenata je i za ovaj umjetnički dio, odnosno programe koji vjerojatno se radi o dizajnu. Tako je. Imamo preddiplomski i diplomski studij tekstilnog i modnog dizajna. Interes studenata je jako velik. Na tom studijskom programu popunjavamo kvotu. Studenti su izvrsni, vrlo kreativni. Prolaznost od prve do treće godine je jako velika na tim studijima, jako su zainteresirani i izvrsno rade. No, vratimo se opet malo ovoj priči o inovacijama i transferu tehnologije. U tom smislu vaš fakultet ima i centar za transfer tehnologije, čini mi se, i dizajn. Tako je. Godi profesor Novaka, evo razgovarali smo i sa njim, pa pogledajmo zajedno. Bitno je ukazati na važnost vertikalnog povezivanja obrazovnih institucija u Republici Hrvatskoj sa svrhom doprinosa kvalitetnih i kompetentnih kadrova u području tekstilne, odjevne, kožarske i obućarske industrije za potrebe održivog razvoja industrije, samim time gospodarskog rasta u Republici Hrvatskoj i jačanja konkurentnosti sektora na europskom tržištu. Kad govorimo o Centru za razvoj transfer tekstilne tehnologije i modni dizajn, govorimo o centru koji je ustanovljen na našem fakultetu sa primarnom namjenom
suradnje sa gospodarskim subjektima. Profesor Novak tvrdi kako se suradnja s gospodarskim subjektima odvija poprilično dobro, ali ne na nivou na kojem bi mogla i trebala biti. Kroz centar i fakultet 2019. godine organizirali su Croatian French Forum, gdje su doveli strane stručnjake kako bi ukazali na potencijale i sustav odnosa između gospodarskih objekata i same akademske zajednice. Kod nas to ima nekakvih manjih problema, ali mislim da se sve kreće u dobrom smjeru. Mnogi naši znanstvenici i kolege profesori surađuju sa gospodarskim subjektima. Iako ponekad se javljaju poteškoće, profesor Novak vjeruje kako su na dobrome putu. Smatra kako bi trebali koristiti iskustva onih koji imaju bolju i dublju suradnju s gospodarskim subjektima. Mi, analizirajući njihov način poslovanja i odnosa, došli do određenih spoznaja koje sada implementiramo i u naš kompletan taj sustav. Kroz doktorske studije će nastojati uvoditi teme i gospodarske subjekte koji su povezani kako bi gospodarstvo imao benefit od znanstvenih istraživanja. Poslovni subjekti u Hrvatskoj nisu dovoljno kapacitirani sa onim kadrovima koji mogu nositi inovacije. Prije svega zato jer se uglavnom znanost odvija na znanstvenim institucijama ili institutima. A s druge strane, iako ima naravno i suprotnih primjera, a s druge strane, gospodarski subjekti nemaju niti materijalne, niti druge kadrovske potencijale i resurse koje bi mogli iskorištavati u svrhu razvoja inovativnih proizvoda koji su nužni za opstanak poslovnih subjekata na tržištu. Statistička činjenica je da većina poslovnih subjekata nisu velike kompanije, koje imaju i velike resurse za istraživanje unutar svojih poduzeća. Znanstvene institucije bi trebale imati vrlo dobru suradnju, jer zajedničkom suradnjom gospodarstvo bi moglo imati puno benefita. Evo, profesorice, za kraj današnje emisije možda malo da razgovaramo i o viziji, nadam se, bez obzira na probleme koje proizvodni sektor u kojem zapravo djelujete ima, da ćete imati snage, znanja, vještine i volje, naravno, da nastavite vrlo uspješno voditi fakultet i da postignete sve ciljeve koje ste predvidjeli u svom programu. Sad ste, evo, izabrana dekanica i prvi mandat je pred vama. Tako je. Pa uz pomoć svih naših djelatnika na Tekstilno-tehnološkom fakultetu i ovoga što smo danas zapravo imali prilike vidjeti u ovoj emisiji, mislim da Tekstilno-tehnološki fakultet ima jako veliki potencijal kroz inovacije koje su zapravo temelj i ono što pokreće gospodarstvo. Mislim da Tekstilno-tehnološki fakultet može tu napraviti puno vezano uz gospodarski razvoj. Također kroz opremu koju posjedujemo na fakultetu, koja se intenzivno koristi za znanstvena istraživanja, mislim da tu također možemo napraviti iskorak i ponuditi puno ne samo u našoj zemlji, nego u regiji, Europskoj uniji i svijetu općenito. Pretpostavljam da onda nemate problema sa studentima i da oni koji završe fakultet da će naći mjesto. Neki od njih će vjerojatno postati i poduzetnici sami. Tako je. U principu kroz projekt koji sad trenutno provodimo na fakultetu, u planu je da se na preddiplomske i diplomske studije uvede kolegij stručna praksa, tako da će oni u principu svoja teoretska znanja povezati zajedno sa iskustvom koje će steći preko stručne prakse i na taj način će moći postati i samostalni poduzetnici. Jedno vrijeme ste imali i zadrugu na fakultetu, da li još uvijek funkcionira? Nažalost, studentska zadruga trenutno ne funkcionira, ali planiramo u narednom razdoblju, imamo planove neke da bi možda osnovali i spin-off. Naši studenti su vrlo aktivni i kroz studentski zbor, tako da očekujemo da studenti isto i kroz svoje studentske projekte zapravo naprave dodatnu vrijednost i zapravo se sve više i više promoviraju, uključuju znanstveno-istraživački i nastavni rad. Trenutno isto tu moram reći da studenti su dobili neka novčana sredstva za svoj studentski projekt vezan uz izradu zaštitnih maski koji se zove Only Natural.
Na tome, kao dekanica, da li onda možete pozvati buduće vaše studente, današnje maturante, da se pridruže, da upišu vaš fakultet? Tako je. Pozivam sve da se uključe i da upišu naš fakultet, jer na našem fakultetu mogu puno toga naučiti, ne samo vezano uz tehnologiju, nego i uz umjetnost i uz opće predmete koji su potrebni da bi zaokružili svoje obrazovanje. Evo, profesorice, s ovom porukom bi onda i završili današnju emisiju. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pažnji, a gledajte nas i sljedeći tjedan. Do tada, srdačan pozdrav.